Općina Gračac, iako prostorno najveća općina Hrvatske, spada u siromašnije predjele Lijepe naše. No ovaj velebitski kraj prepun je mogućnosti za razvoj i bolji život. Prvi korak ka razvoju svakako je izgradnja osnovne i potrebne infrastrukture. Danas ovdje vidite, mi radimo nogostup, dobili smo putem natječaja na Ministarstvu regionalnog razvoja određen iznos, znači 250.000 kuna sufinanciranja nogostupa na dvije relacije, znači to su glavne dvije ceste kuda najviše prometuje i djece u školu, s jedne strane na ulazu Gračac, s ove strane izlaze recimo iz Gračac. I onda su tu isto drugi projekti koji se možda nisu prije spominjali, mi smo imali prije godinu i pol obnovu vrtića u koji smo uložili 1.350.000 kuna, isto tako infrastrukture, i sad radimo na jednom dijelu da poboljšamo i turističku neku ponudu, pa radimo projektnu dokumentaciju i natječaj, evo za dva dana trebamo predati za centra za posjetitelje. Također pripremamo projektnu dokumentaciju za naš jedini kulturni centar koji imamo iz gradu Napretka, koja nažalost evo bila je obnovljena jedno vrijeme i kako tako veliki objekt, teško se održava. Zimski uvjeti su ovdje dugi, zima je duga, grijanja nije bilo, tako da evo pripremamo za naredni period i kulturni informativni centar. Općina Gračac zauzima 1/3 kopnene površine Zadarske županije. Obiluje potencijalima i prirodnim bogatstvima, pa mjesta za razvoj itekako ima. Od infrastrukturnih preko turističkih do energetskih, svi su projekti ovdje dobrodošli, čega su svjesni i u Zadarskoj županiji. Ono što županija radi i što ima od svojih poslova na tom području su županijske i lokalne ceste s kojima mi upravljamo i nastojimo ih držati u ispravnom stanju, a naročito zimi, jer to je područje gdje zima bude malo jača, to je lički dio naše županije. Županija upravlja sa osnovnom školom koja ima 320 učenika, sa područnom školom u Srbu, i upravlja sa srednjom školom koja ima 80 učenika. Županija upravlja i sa zdravstvenim sustavom, tamo su 3 liječnika obiteljske medicine, 2 zubara, a ginekolog dolazi po potrebi. Tamo je i tim T2 hitne medicinske službe. Od projekata Zadarska županija je vodila projekt uređenja izvora Une. Naime, tamo izvire rijeka Una koja ide, pripada crnomorskom slivu, i rijeka Zrmanja koja pripada jadranskom slivu, što je također jedna velika zanimljivost ove naše općine. Znači, rijeka Una je uređena, s njom upravlja naša posebna ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode. Isto tako, ta ustanova će voditi i vjerojatno će voditi i projekt speleološki park Crnopac. 4 su lokacije na području naše županije, dakle, koje su prepoznate po tom potencijalu. Dakle, rezultat tog prepoznavanja je i zapravo rezultat izrade atlasa vjetra koji je jedino napravljen na našem području. Dakle, to su 4 općine, odnosno grada, dakle Gračac, Benkovac, Jasenice i Obrovac, di pored dakle ovih izgrađenih kapaciteta još aktualnih projekata koji imaju visoki stupanj gotovosti projektne dokumentacije, dakle uključujući lokacijsku ili građevinsku dozvolu, iznosi oko 360-370 daljnjih megavata. Dakle, radi se o jednom i investicijskom ciklusu i ciklusu u zaštitu okoliša, dakle, koji je u onom samo financijskom smislu, dakle, težak preko 500 milijuna eura. Jedan od glavnih problema općine Gračac jeste iseljavanje mladih ljudi, no ulaganjem u infrastrukturu trebali bi se stvoriti uvjeti za potreban razvoj, kako bi stanovništvo u ovoj općini također moglo živjeti od svog rada. Potencijala je mnogo, samo su potrebne dobre ideje i pametna ulaganja. ...22 koncerta kroz 4 glazbena ciklusa, tako je koncipirana ovogodišnja koncertna sezona u Zadru. I ove godine ljubitelji klasične glazbe moći će tako uživati u nastupima brojnih glazbenika koji će se predstaviti sa raznovrsnim i bogatim programom. Pretplata započinje već sutra, to je zapravo jedan promotivni koncert Zrinke Posavec i Zvijezdana Ružića, u svrhu druženja sa publikom, da se malo upoznamo i mi s njima i oni s nama, i zato je na repertuaru jedan, ja bih rekla, world music program.
jedne solo pjevačice, dakle klasične naobrazbe, koja se bavi sevdahom i to jako, jako uspješno. Svi koncerti, pa tako i ovaj sutra, su u 20 sati i ulaz je slobodan. Kroz cijelu sezonu ja sam se trudila da zapravo koncerti budu raznoliki, da se nađe po nešto za svakoga, ali isto tako i da kroz naše koncerte dopremo do što šireg spektra publike. 4 koncerta zadarsku publiku očekuje u sklopu već sada tradicionalnog ciklusa Bersa, koji je nastao u suradnji sa glazbenom školom Blagoje Bersa. Ciklus Bersa čine 4 koncerta. Prvi koncert je koncert studenata proizašlih iz glazbene škole. To je prvi koncert koji će se održati u svečanoj dvorani sveučilišta 31.10. Taj datum je takav iz razloga što on najbolje odgovara našim studentima radi obveza koje imaju na fakultetima, tako, a obično dođu svi za svi svete, tako da čisto iz praktičnih razloga je taj datum takav. I ove godine će nastupiti 12 studenata koji su na studiju u Sarajevu, Zagrebu i Gracu. Sljedeći koncert je koncert profesora škole koji mi već godinama održavamo u čas dana grada Zadra i on će se održati 25. studenog. Znači, naši profesori ne samo da se bave nastavničkim radom, nego neki još uvijek i vježbaju. I moram reći da je to koncert kojim se naši učenici najviše vesele. 4 koncerta ove sezone održat će i Zadarski komorni orkestar, a njihov prvi koncert na programu je 21. studenog, kada će zasvirati pod ravnanjem dirigenta Lovre Dobrijevića. U susret samoj sezoni, sutra, u Muzeju antičkog stakla, ne propustite koncert Sevdaha, pjevačice Zrinke Posavec i pijanista Zvijezdana Ružića. Koncert je na programu u 20 sati, a ulaz je slobodan. Paniku među zadarskim turističkim subjektima podigla je vijest kako turistička zajednica Županije ne čini ništa po pitanju zajedničkog oglašavanja na stranicama niskotarifne aviokompanije, koja posljednjih godina na zadarsku regiju dovodi nezanemariv broj turista iz 13 europskih destinacija. Upravo zajedničko oglašavanje, koje za ovu godinu iznosi 4 milijuna i 600 tisuća kuna, uvjet je ostanku aviolinija i trajanju sezone od početka travnja pa sve do kraja listopada. Sve veći broj turista dolazi i putem aviona. Mi ovdje imamo našu zračnu luku, koja je također iza sebe imala krizna razdoblja prije 10 godina. Sada smo mi stabilizirali našu zračnu luku i ona ima oko pola milijuna putnika. To su također značajni podaci, a neki od njih dolaze i niskotarifnim prijevoznicima, konkretno putem Ryanaira. I taj projekt se svih ovih godina održavao i razvijao, ali iziskuje i angažiranje sve više financijskih sredstava. Kada su u pitanju sredstva, onda svi kažu, eto, sredstava je malo, mi bi pomagali, ali sredstava je malo. Ja razumijem tu logiku, ali s druge strane trebamo i razumjeti logiku ovoga projekta, da za njega jednostavno treba skupiti novac. I to je jedan mukotrpan posao koji traži svakodnevno angažiranje onih koji vode taj projekt, a najviše županijske turističke zajednice. Da bi se taj projekt na neki način financijski stabilizirao, mi smo pisali ministru turizma i rečeno je bilo da bi se povećala boravišna pristojba za 1 kunu i da bi se na taj način otvorile mogućnosti financiranja ovoga, naravno, i nekih drugih turističkih projekata. Ja sam razgovarao sa ministrom, on je obećao svekoliku pomoć ovome projektu. Prema posljednjim podacima Državnog zavoda za statistiku, Zadarska županija i dalje zauzima 4. mjesto prema udjelu od 11,1% u noćenjima u Republici Hrvatskoj, te je ostvarila 4,3% povećanje u dolascima i 4,2% u noćenjima, ukupno 7 185 736 noćenja u komercijalnim objektima. Dio gostiju na zadarsko područje stigao je upravo zahvaljujući direktnim aviolinijama. Mi sada za 9 mjeseci imamo više od 11 milijuna noćenja, što je više nego prošle čitave godine. Ali ako to usporedimo sa onim godinama koje su iza nas, 10 godina prije
Znači 2006. bilo je negdje oko milijun turista sa 6 milijuna noćenja, znači sad imamo više od milijun i pol turista i blizu 12 milijuna noćenja. Znači to su značajni podaci i permanentni rast našeg turizma od kojega živi veliki broj ljudi i u tom smislu trebamo nastaviti sve kroz ulaganje u turističke kapacitete, dizanje kvalitete i dizanje one razine društvenih zbivanja, odnosno kulturnih događaja koji privlače turiste u ovu našu lijepu destinaciju. Što se tiče sljedeće sezone, mogu reći da će vjerojatno biti više novih destinacija jer mi tek počinjemo pregovore ili nastavljamo pregovore sa nekoliko aviokompanija, tako da se možemo pozvati na dosadašnje dogovore, odnosno najave, zaslijediti u najavi Glasgow, ali sam sigurna da će biti još nekoliko destinacija novih koje kad budu završeni pregovori i kad kompanije objave, onda ćemo i mi dati u javnosti i sigurno će to biti spremno za sljedeću godinu. Turistička zajednica Zadarske županije i Zračna luka Zadar u intenzivnim su pregovorima sa niskotarifnim prijevoznikom oko suradnje u 2017. godini, ali i sa svim dionicima koji bi trebali sudjelovati u financiranju udruženog oglašavanja, što je glavni preduvjet za održavanje ovog projekta. Stoga iz Turističke zajednice Zadarske županije javno pozivaju sve dionike na ozbiljan i odgovoran pristup, konkretnu financijsku potporu i izvršenje svih preuzetih obveza kako bi se osigurala i daljna uspješnost ovog projekta koji je zadnjih par godina produžio turističku sezonu na zadarskom području. Početkom listopada službeno je završena protupožarna sezona, što ne znači kako vatrogasci sada mogu mirovati. No s obzirom kako su krenule jesenske kiše, prevelike opasnosti od velikih otvorenih požara za sada nema. Sezona iza nas, na zadarskom području, protekla je relativno mirno. Pa evo, mi smo u Zadarskoj županiji imali oko 20% više intervencija nego prošle godine ili 30% više nego u prosjeku zadnjih 10 godina. Nismo imali nekih velikih požara, odnosno sve smo rješavali u samom začetku. Vodili smo računa o tome da se ne proširi požar, pa onda jedan veći požar razvuče snage itd. To smo napravili na način da smo dislocirali dosta snage. Evo, mi iz Zadarske postrojbe smo sve sezonske vatrogasce praktički prebacili u općinu Poličnik. Tamo imamo dva vozila sa 6-7 ljudi, isto tako u Gaženicu. Izbjegavaju se semafori dok ljudi iziđu iz centra grada i brže se djeluje. Isto tako sam dao zapovjed da se ne izlazi sa minimalnim snagama. Dakle, čim se na pojavu dima ne ide sa jednim vozilom ni tri čovjeka, nego da se izađe odmah u paketu sa najmanje dva vozila i 6-7 ljudi. Malo ćemo povećati troškove goriva, ali smo u svakom slučaju spasili sezonu da nismo imali velikih požara. U odnosu na prošlu godinu, nešto veći broj intervencija zabilježili su vatrokasci sa šibenskog područja, no i kod njih je sezona prošla bez velikih požara otvorenog tipa. A prostor Šibensko-kninske županije je prostor, kad gledamo statistički broj požara, možda gledamo prostora koji ima najviše požara otvorenog prostora. Znači, negdje 583 požara otvorenog prostora do ovog trenutka imamo na prostoru Šibensko-kninske županije tijekom cijele godine. Iako imamo veliki broj požara, možemo biti zadovoljni jer smo imali dosta malu požarenu površinu. Bila su dva veća požara na području samog grada Šibenika, Žaborić i Brodarica, gdje su požari bili dosta blizu urbane sredine. Doslovce ušli između svih kuća, ali djelovanje svih vatrogasnih snaga, možemo reći, vrlo brzo su riješeni. Nemamo niti jedan požar i unatrag par godina na koje smo mogli gasiti, jer imamo jedan veliki prostor koji je po minsko sumnjivom prostoru koji nam pravi dosta problema kod širenja razvoja požara, ali sve požare u zadnjih par godina stavljamo vrlo brzo pod nadzor, znači do lokalizacije i samog gašenja, tako da nemamo ne dugotrajne požare, što je u ovom trenutku možda najvažnije. No i u ovom jesenskom razdoblju treba biti iznimno oprezan, jer se počelo sa spaljivanjem poljoprivredno obradivog zemljišta. Poručujem ljudima da nazovu 193, dakle vatrogasce, da javu lokaciju, da osiguraju priručnim sredstvima kako se taj požar ne bi proširio. Dakle, ako imaju na prtnjaču nekakvu matlenicu, lopatu, grablje, granu, kantu vode, nešto da preuzmu i da kontroliraju taj požar, naravno neka ga jave nama, da mi ne bi izlazili na nepotrebni na intervenciju koja je nepotrebna i pravili troškove.
U većini slučajeva za velike požare presudan je ljudski faktor. Stoga, ne bacajte opuške u prirodu. Ako palite vatru na otvorenom, ne ostavljajte je bez nadzora. Zgarišta uvijek dobro provjerite, a lako zapaljive predmete ne odbacujte u okolinu. Među zadarskim političarima i dalje je goruće pitanje vezano uz udruženo oglašavanje zadarskih turističkih subjekata na stranicama niskotarifne aviokompanije koja posljednjih godina preko zadarskog aerodroma povezuje Dalmaciju s 13 europskih destinacija. Po tom pitanju danas su se oglasili članovi Moderne demokratske snage. A problem skupljanja novaca je to što ne postoje, ja bih rekao, ispravni način, odnosno jednak način za sve. Zato dolazimo u situaciju da neki plate, neki ne plate, ne postoji zakonska regulativa. Mislim da je ipak najbolji prijedlog i to je zapravo apel i jedan od prvih zadataka koja možda i vlada treba napraviti, a to je da se podigne boravišna taksa za 1 kunu i da županija i gradovi imaju pravo tu 1 kunu, znači u cijeloj državi, da imaju pravo tu 1 kunu investirati u nekakve strateške svoje projekte, pa kako koja županija odluči. S obzirom kako se radi o velikom turističkom projektu, u interesu je cijeloj dalmatinskoj regiji da putem zračne luke Zadar i dalje pristižu gosti iz europskih destinacija. Gospodin Dvorski, ja jedna od prvih obaveza koju smo preuzeli na sebe za vrijeme preuzimanja mandata je bilo da smo išli i u grad Šibenik i Šibensko-kninsku županiju. Oni su isto svjesni koliko im gostiju dolazi i to kvalitetnih gostiju. Ja ne znam koliko je festival u Tisnom zamisliv bez Ryanaira, s tim da do sad su njihove turističke zajednice dale nešto malo, ali gradovi se nisu dovoljno uključili. I mi smo već bili, ali otići ćemo ponovo da objasnimo svim sudionicima koliko je to iznimno bitno i važno. Ne samo za nas, nego i za njih i za njihove prepoznate turističke projekte. Također, ovom prilikom predstavljen je i novi član Modesa, zadarski atletičar Stipe Žunić, pridružio se novoj političkoj opciji. Ovo je moj pokušaj, kao što sam već rekao, za što se ja borim, to je da se ne priča samo u nogometu i košarci, nego i u atletici, koja nema svoje dostojanstvo u Zadru i koju, eto, to moramo pokušati vratiti, a pošto je, evo, čini se kao i svemu politika tu sastavni dio, tako je to i mene u toj borbi. Zašto Modes? Pa Modest prije svega, jer su tu ljudi koji su i prije olimpijskih igara iskazali jednu dobru volju i pomogli su mi stvarno što se tiče bilo kakve otvorenosti i eto, nakon olimpijade i dalje su ostali tu, tako da eto, to su jedni ljudi u kojima se on eto vidi neko povjerenje. Bila je ovo ujedno i prilika da se prokomentira stanje u košarkaškom klubu Zadar koje je nezadovoljavajuće na svim razinama. Iz Modesa predlažu da se osnuje širi operativni tim koje bi našlo kvalitetno strateško rješenje. Prema njima, svi igrači trebali bi biti sa zadarskog područja. Zadarska kazališna publika i ove dramske sezone imat će prilike uživati u brojnim gostujućim predstavama. Službeno, istu će otvoriti glumci gradskog dramskog kazališta Gavela predstavom Filumena Marturano. Na razmeđu romantične drame i komedije, ova predstava u režiji Dražena Ferenčine izruguje se društvenim konvencijama kroz glavni lik strastvene i borbene žene koju interpretira Anja Šovagović-Despot. Otvaram sezonu sljedeći tijan predstavom Filomena Marturano, jednim kazališnim klasikom Eduarda Filipa koji je Ferenčina režirao i postavio krajem prošle sezone u Gaveli i na velikom ansamblu predstavom. Uvijek na intenciju otvori sezonu s nekom gostujućom velikom predstavom. Nakon toga, ono što svake godine pokušavamo raditi, nekakav sublimat svega najboljega što možemo u Hrvatskoj vidjeti i dovesti. I ono što nešto najbolje na nekom umjetničkom nivou koje možemo dovesti da ljudi, naša publika mogu pogledati, kažem ponovo, nekakav izbor i sukus najboljih predstava u Hrvatskoj. Što se tiče domaće, zadarske produkcije, na kazališne daske koje život znače, HNK Zadar postavit će 2 predstave. Ostavljam te predstavu Ubojstvo u klubu Quasimodo. Kad sam pročitala Elvisov tekst, vidjela sam podjelu koja mi je naravno bila idealna, ali tada još nije možda bilo mogućnosti da se ta podjela i ostvari. A to je podjela 2 odlična prijatelja, 2 odlična glumca, 2 sjajna profesionalca
Elvis Bošnjak i Alen Liverić. I kad sam čula da Alen Liverić je postao član ansambla HNK Zadra, toliko sam se obradovala i predložila ravnatelju da idemo u realizaciju ovog projekta koji se zove Ubojstvo u klubu Quasimodo. Naša predstava ima jednu bazu na kojoj radimo i to je jedan konkretan tekst nedavno preminulog poznatog američkog autora, klasika suvremenog Edwarda Albee-a. Ja sam jako, kao što prvo, zahvalan i sretan da sam dobio ponudu da radim prvi put u ovom divnom gradu, Zadru. I ove godine, osim najavljenog dramskog programa, u predvorju HNK Zadar održat će se brojni koncerti džeza i etno glazbe. Iako je teško boriti se s komercijalnom industrijom zabave, u Hrvatskom narodnom kazalištu Zadar mogu se pohvaliti kako im svake godine raste broj posjetitelja i pretplatnika. Aktualni sat 22. sjednice Zadarske županijske skupštine prošao je bez velikih pitanja i burnih rasprava. I ovoga puta pitanja upućena županu Stipi Zriliću tematski su obuhvaćale brojne aktualnosti, od sigurnosti građana, pomorskog dobra, preko županijskih cesta i školstva. Da li imamo ikakve procjene regionalne samouprave vezano za sigurnost naših građana i turista za takva pitanja? Po tom pitanju, kao što znate, to nisu poslovi regionalne samouprave, nego državne uprave, u tom smislu je poslovi sigurnosti nisu na razini regionalne samouprave. HDZ-ova županijska vijećnica Nevenka Marinović ovom prilikom pohvalila je viziju i strategiju razvoja zadarskog turizma. No ono što nju brine, kako održati, poboljšati, dostignuti nivo u turizmu, te kako uspjeh ove tercijarne djelatnosti usmjeriti na ostale gospodarske grane. Župane, imate li viziju kako ovako dobar trend razvoja turizma prenijeti i na ostale segmente? Najbitnije je da se turizam širi i u prostoru. Imamo veliki prostor, turizam je koncentriran na obalu i u tom smislu sa aktivnostima, pa i ova što su bila pod prvim pitanjem gospodina Klanca, ruralni razvoj, znači mi možemo u bitnome pojačati naš turizam. Aktualni sat 22. sjednice Zadarske županijske skupštine prošao je bez velikih pitanja i burnih rasprava. I ovoga puta pitanja upućena županu Stipi Zriliću tematski su obuhvaćala brojne aktualnosti, od sigurnosti građana, pomorskog dobra, preko županijskih cesta i školstva. Nakon izvješća mandatnog povjerenstva, druga točka dnevnog reda 22. sjednice Zadarske županijske skupštine bila je polugodišnje izvješće o radu županijske samouprave. Županija ima doista čitav niz aktivnosti rada na razvojnim projektima koje će nas eto dalje držati nekakvom uspješnom jedinicom regionalne samouprave i ovaj prostor dizati na neku veću razinu razvijenosti, a koji se manifestiraju kroz one podatke koje sam rekao prije o stanju gospodarstva, jer i mi u tome svoju ulogu imamo. I ovo što je vijećnica Botić rekla, ne radi županija samo svoje formalne uloge, nego smo otvoreni prema svima i imamo suradnju i tamo gdje to nije propisano zakonom i sa našim sveučilištem i sa našim gospodarskim subjektima, komorama, udrugama građana, međunarodnim organizacijama i regijama iz drugih država, kako bi mi bili jedna uspješna jedinica lokalne samouprave. Kada govorimo o financijama i proračunu Zadarske županije, prijedlog polugodišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna za 2016. godinu usvojen je bez rasprave. Proračun je u ovoj dimenziji za ovu godinu bez prenosa viška 342 miliona, prihvaćeno rashodi 329 miliona, prihvaćeno s time da je županija dala dobro obrazloženje što se je to dogodilo unutar ove realizacije od 76%, odnosno realno 45%, gdje su u sustav proračunskih podataka ušle i naše bolnice. Znači, vrlo korektno i dobro i bez obzira kad uzmemo i bez toga 45-46% realizacija do ljetnih mjeseci je jako interesantno.
Također, bez rasprave, usvojeno je izvješće o obavljenoj financijskoj reviziji Zadarske županije za 2015. godinu Državnog ureda za reviziju. Naime, Državni ured za reviziju dao je svoje bezuvjetno mišljenje kojim je utvrđeno kako Zadarska županija u svom samoupravnom djelokrugu obavlja poslove od područnog značaja koristeći se proračunskim sredstvima za namjene utvrđene posebnim zakonima i odlukama Skupštine i Župana, te da financijski izvještaji u svim značajnim odrednicama objektivno iskazuju rezultate poslovanja te stanje imovine i obveza.